Radi se o privatnoj investiciji gospodina Bukvića koji je vlasnik Rent 24 grupe, inače poznate u svijetu po svojim coworking prostorima na 3 kontinenta, znači prostorima u Americi, Europi i Aziji. Tako da, obzirom na njegove korijene koji potiču iz Zagreba, nekakav logičan nastavak bio je i otvoriti coworking u gradu Zagrebu. Zgrada se prostire na 1200 metara kvadratnih, a podijeljena je u obliku privatnih ureda, dijeljenog radnog prostora, prostorija za sastanke i prostorija za evente, odnosno razna događanja. Coworking prostori namijenjeni su svima, posebice onima koji su na početku svoje karijere, jer na taj način imaju priliku graditi svoju mrežu kontakata. Ono što je nama fokus uz osiguravanje sigurnog i kvalitetnog radnog prostora je također i osiguravanje mreže kontakata. Iz tog razloga svaki četvrtak organiziramo after work druženja, a u planu nam je i jednom mjesečno organizirati interne evente na kojima bi se korisnici zajednice mogli dodatno umrežiti i potencijalno surađivati u budućnosti. Obzirom da smo mi tek otvorili, zadovoljni smo kako stojimo sa popunjenošću. U soft openingu popunili smo preko 25% naših kapaciteta. Inače imamo 150 radnih mjesta, tako da je to stvarno jedan uspjeh, moglo bi se reći, posebice u dobu u kojem se nalazimo, kada je jako puno ljudi odabralo home office ili kombinaciju, odnosno hibridan način poslovanja. Ono što smo mi zamijetili je zapravo potreba ljudi za razmjenom informacijama, za alternativama kućnom uredu, jer je jako teško kombinirati privatne i poslovne obaveze u jednom prostoru. Uredski prostori nikad neće izgubiti svoju funkciju. Jedino što bi se moglo promijeniti je pristup samom 8-satnom radnom vremenu. Sada za vrijeme pandemije nekako se fokus zapravo prebacio na samu uspješnost rada, odnosno kvalitetu izvođenja, a ne na trajanje radnika. Coworking Square One proteže se na 4 etaže. 3 etaže su koncipirane u obliku privatnih ureda, a jedna etaža je dijeljeni radni prostor, znači open space coworking. Zadnji kat, odnosno drugi kat, je poseban po tome što je ženska etaža. Naime, primijetili smo potrebu poduzetnica za kombiniranjem privatnih i poslovnih obaveza. Iz tog razloga na toj etaži nalazi se dječja igraonica kako bi njihova djeca mogla tamo provoditi svoje vrijeme ukoliko roditelji trebaju vrijeme za koncentrirati se ili ukoliko imaju sastanak. Također, ono što smo ranije najavili ove godine je program subvencioniranja samohranih majki i majki djece s teškoćama u razvoju. U dugoročni plan nam je u suradnji sa našim suradnicima i partnerima majkama samohranim i majkama djece s teškoćama u razvoju omogućiti besplatno korištenje radnog prostora. U skladu sa potrebama koje su se pojavile u zadnjih godinu i pol, dodatna financijska sredstva uložili smo u najbolji klimatizacijski i ventilacijski sustav. Svaki ured ima svoju jedinicu s kojom manualno može kontrolirati filtraciju zraka, ventilaciju i temperaturu. Naime, jako nam je bitan higijenski standard i da je zapravo Square One sigurno mjesto na kojem se ljudi mogu umrežiti u sigurnim uvjetima. Za korištenje radnog prostora nije se potrebno unaprijed najaviti, već je moguće doći i odmah započeti koristiti